Bog dragi ljudi, pozdrav svima iz cijele regije. Želim vam reći da ću 29. ovoga mjeseca, siječnja ili ti januara, nastupiti na Meku, na jednoj divnoj glazbenoj predstavi gdje će nastupiti puno mojih kolega. Želim vam naglasiti da ću ja nastupiti apsolutno uživo i da će to biti ujedno i premijera jedne predivne pjesme za vas. Vidimo se.